Hvaljen Isus Kristi, vječna Djevica Marija. Ljubljeni, danas vas pozivamo da poslušate poruku Isusa Krista danu Nedu Doughertyju, mistiku, službeniku Katoličke crkve u SAD-u. Srdačno vas pozivamo da poslušate cijelu poruku. Moje braćo i sestre, dolazim k vama danas kao Isus, otkupitelj svijeta, jer ste već vrlo blizu mog drugog dolaska, u punom smislu riječi, jer je svijet već dosegao takvu razinu grešnosti da je ne može nastaviti postojati bez mog izravnog uplitanja u poslove čovječanstva. Kao što vam je bilo prorečeno od davnina do danas, doći će takvo vrijeme u povijesti vašeg svijeta da će Otac Nebeski morati pozvati svog Sina da vas sve spasi od uništenja čovječanstva od strane zli. Sada je došlo to vrijeme. Sada vidite neslogu svuda oko sebe i kako je ona postala razornija za sve vas zbog promjena koje sada čine Sotona i njegovi zlikovci. Zli je stoljećima smišljao ovaj plan kako bi podijelio Božji narod među sobom i svojim neslaganjem nadvladao plan Nebeskog Oca kako bi cijelo čovječanstvo moglo živjeti u skladu. Nikada nije bio plan Nebeskog Oca da vi živite u svijetu kakav je sada, koji je ispunjen grijehom i tamom užasnog stupnja. Ali ne morate tako dalje, jer imate moju crkvu i sakramente da vas održavaju u ovim vremenima, do dana pokajanja i promjene. Nitko ne zna točno kada će ovo vrijeme biti za čovječanstvo preko Nebeskog Oca, ali uvjeravam vas da je to vrijeme vrlo blizu. Hvala Bogu! Pripremite se, dakle, vi, članovi vaše obitelji i vaši prijatelji, jer će se u vrlo bliskoj budućnosti svijet tako dramatično promijeniti da će nevjernici vrištati od straha, a sluge zla će postati potpuno svjesni svog zla, koje će biti otkriveno svima vama, pravim sljedbenicima Gospodina i Spasitelja, tako da možete prepoznati tko je stvarno radio za demonsku prirodu tame. U ovom velikom čišćenju čovječanstva od tame vidjet ćete novo svjetlo, pravo Božje svjetlo, koje će se spustiti na sve vas i prodrijeti u čovječanstvo istinskom očevom prirodom ljubavi, tako da možete obnoviti lice zemlju dobrotom Oca na nebu. Stoga ćete konačno vidjeti kako svijet Nebeskog Oca čisti zemlju od zla i obnavlja izvorni plan za čovječanstvo kako ga je osmislio Nebeski Otac. Novo nebo i nova zemlja bit će osigurani za ljude od vas koji žive na licu zemlje, kako biste mogli početi živjeti u skladu s Nebeskim Ocem, njegovim Sinom, otkupiteljem svijeta. Hvala Bogu! Djeco, danas hodam s vama kao što hodam sa svom svojom braćom i sestrama u ovim posljednjim vremenima. Molim vas sve da pognete glave i snažno se molite za budućnost čovječanstva u ovim posljednjim vremenima, jer je put težak, a kušnje i nevolje će se u ovim vremenima samo povećavati. Ali molim sve vas, moje braćo i sestre, da se radujete ovim posljednjim vremenima, jer je kraj blizu i budućnost je doista blagoslov za ljude od vas koji su dovoljno sretni da dožive najveću transformaciju u ljudskoj povijesti, koja će se dogoditi, donijeti novo nebo i novu zemlju, kao što je obećao naš Otac na nebu, koji je stvorio sve što postoji. Hvalite prisutnost Nebeskog Oca svojim molitvama i vašim žrtvama u ovim kušnjama, jer je plan Nebeskog Oca otkupiti cijelo čovječanstvo, a za ljude od vas koji su odabrali svog Stvoritelja iznad svega, Nebeski Otac ima poseban plan spasenja za van od vas koji su se odazvali njegovom pozivu. Kao njegov Sin, dolazio sam k vama kroz vjekove, a najpotpunije u svom stvarnom pojavljivanju na zemlji prije više od 2000 godina. Sada ponovno hodam među svojom braćom i sestrama, ne u fizičkom ili vidljivom smislu, već kroz snagu Duha Svetoga. Ovdje sam da odgovorim na poziv Nebeskog Oca koji je odredio moju prisutnost među vama, sada i prije.
danas sam sa svima vama koji ispunjavate volju moga Oca. Vidite da je vaš Spasitelj Isus Krist ovdje među vama, ne tako vidljivo kao prije, nego snažno kao prije kroz snagu Duha Svetoga. Najveća izdaja mog drugog dolaska bit će oni među vama kao vođe crkve koji poriču da sam ovdje u ovim posljednjim vremenima, nevidljivo nego kao stvaran, sada i prije. U ovom trenutku, moja crkva će biti u zbrci zbog nemogućnosti moga klera da istinski povjeruju u moju prisutnost ili istinu moje misije. Oni ne samo da su ispunjeni sumnjom, već su u mnogim slučajevima podlegli iskušenjima i privlačnostima zloga koji je porobio mnoge moje odabrane sljedbenike koji moraju otrgnuti vagu sa svojih očiju i konačno se zakleti na vjernost nebeskom Ocu. Stoga molim svu svoju braću i sestre da prepoznaju upozorenje da morate razlučiti put koji je jedini put kroz vašeg Otkupitelja do nebeskog Oca. To je ispravan put kroz crkvu koju sam uspostavio prije 2000 godina i na koji ću se vratiti kao glava nove crkve u ovim posljednjim vremenima. Budući da je Otac Nebeski planirao da će se putevi zloga koji se probio prema čovječanstvu, kao i njegovi pokušaji da unište crkvu, njegovi zli putovi raspasti, jer će Otac na nebu, po svom Sinu, Gospodinu i Otkupitelju, učiniti sve iznova. Tražim od vas da postanete sve svjesniji apostola posljednjeg vremena dok su moji apostoli posljednjeg vremena raštrkani po cijelom svijetu kako bi pozvali cijelo čovječanstvo s porukom upozorenja u ovim vremenima, tražeći da se cijelo čovječanstvo pripremi za kraj puta događaje koji će se uskoro dogoditi. Prijelaz će biti brz, a vaše će molitve ublažiti bol prijelaza i promjene, jer je snaga vaših molitvi najveća iscjeljujuća sila u ovim posljednjim vremenima, sada i prije u drevnim vremenima. Bože, hvala Ti!